Riječ je o jednostavnom tekstu, riječ je o Isusovim vrlo preciznim uputama kako treba živjeti. Dakle, nije riječ ni o jednoj priči, ni o kakvoj teoriji, riječ je o praksi, riječ je o tom što treba činiti u životu i on Isus na početku odmah kaže: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Prvo što ćete primijetiti da je riječ o pravednosti i da se pravednost čini, da je pravednost praksa. Mi kad kažemo što je pravednost, onda kažemo da je pravednost dati svakome što mu pripada. Mi živimo u svijetu u kojem većina ljudi ne misli tako, nego većina ljudi kad govori o pravednosti misli na ono što meni pripada, na ono što je pravedno za me. Pa onda su drugi nepravedni, pa onda je susjed nepravedan, pa je otac nepravedan, pa majka. Ali u svakom slučaju u središtu stojimo mi i mi mislimo da pravednost, boriti se za pravednost znači boriti se za ono što meni pripada. To nije ovdje, to nije slučaj. Pravednost je ovdje mišljena kao ono što se očekuje da ja dam svakom što mu pripada. Dakle, očekuje se od mene da ja praktično dajem šta kome pripada. I onda Isus govori o 3 prakse i koje govore o naša 3 elementarna odnosa. Na prvom mjestu je milostinja. Znači, pravednost je, očekuje se od mene da prema drugim ljudima budem milostiv. To znači da imam pogled koji vidi potrebe drugih ljudi, da imam sućutno srce koje može suosjećati sa drugim ljudima i da imam vjerničko srce koje vjeruje Isusovoj riječi i da dajem drugima ono što je njima potrebno za život. Ono što je njima potrebno. Drugim riječima, milostinja traži od nas već vrlo veliki, da tako kažem, korak. Moramo nekada promijeniti cijeli svoj način života da uopće vidimo što drugim ljudima treba, da nađemo načina kako doći do njih i pomoći im, a da to ne bude ponižavajuće i da nađem načina kako biti pravedan. Vodite računa, ovdje je pravednost mišljena u odnosu prema drugim ljudima tako da ja imam obvezu pomoći njima da im život bude lakši. To je pravednost. Na drugom mjestu dolazi molitva. To je odnos prema Bogu. Dakle, pravednost traži od nas da uspostavimo dobar odnos s Bogom. Dobar odnos s Bogom je odnos molitve. I na trećem mjestu dolazi treći naš važni odnos prema nama samima. I taj odnos Isus opisuje kao odnos posta. Odnos posta je, da tako kažem, trud, briga, rad na samome sebi. Odnos posta je uskraćivanje sebe, odnos posta je dovođenje u red svojih nagnuća, svojih strasti, svojih potreba. Drugim riječima, na prvom mjestu je milostinja, na drugom mjestu je molitva, na trećem mjestu smo mi sa postom. Volio bih da ovo još malo razumijete, nije nevažan redoslijed. To što Isus kaže da je na prvom mjestu milostinja, da su na prvom mjestu drugi, to je ono što inače on govorio. Ne možeš imati dobar odnos s Bogom ako nemaš sućutno srce prema ljudima. Ne možeš doći u hram i moliti Boga ako ti nije trud uložen u odnose s drugim ljudima, ako nisi vidio njihove potrebe, ako se nisi trudio da im bude život bolji i lakši. Dakle, na prvom mjestu je odnos s drugima, na drugom mjestu dolazi odnos sa Bogom, a na trećem mjestu odnos prema nama samima. Ali to je samo ovako vrlo površno i vrlo grubo. Ja bih volio da vidite, da vidimo, da na neki način uđemo malo dublje u ovaj tekst pa da vidimo što to Isus precizno kaže. On kaže na početku da svoju pravednost ne činimo pred ljudima, jer ako nas ljudi vide, ako to zbog toga činimo, dobili smo plaću. I s tim je gotovo, plaćeni smo. Kaže, nema vam plaće u vašeg Oca nebeskoga. O kakvoj plaći je riječ? Kad ja dajem milostinju drugima, pa to netko vidi, ili ako je riječ o velikoj milostinji koju čine ljudi koji to mogu, pa to onda na velika zvona daju, pa onda to ide u novine, pa ide na televiziju
Ili ja to činim pa onda kažem, znaš, ja sam ti tom i tom pomogao, ili znaš, ja ti njoj dajem mjesečno 300 kuna da može živjeti. Isus kaže, to je u redu, vi to možete napraviti, ali plaća je dobivena. Vi ste dobili plaću. Kakva plaća? Pa dobili ste plaću zato što se ljudi dive, zato što gledaju u vas, zato što vas smatraju dobrim ljudima, zato što će biti pozorni na vas, zato što će imati u srcu mjesta reći gledaj kako je ona dobra žena i tako dalje. To je plaća. I to je plaća koja je velika. To te plaće mi svi živimo. Mi doduše na nju ne mislimo, ali ako nam netko uskrati tu plaću, mi smo jako povrijeđeni. Ima ljudi koji kažu, gledaj, ja sam njoj pomogla kada je bilo potrebno, ni hvala mi nije rekla. To je plaća. Ja kukam što nisam dobio plaću. Stalo mi je do te plaće. Isus nas hoće poučiti nešto drugo. On kaže, nije vam ta plaća dobra. Koliko god bila, premalo je. Koliko god bila, vi zaslužujete više. Ako hoćete veću plaću, činite milosrđe i milostinju dajte u skrovitosti. Ne samo u skrovitosti od novina, od medija, ne samo u skrovitosti od drugih ljudi u tvojoj kući, nego u skrovitosti od sebe samoga. Do te mjere da kad daš lijevom rukom, nemoj da ti desna zna za to. Nemoj ni u svome srcu drugim riječima govoriti ja sam njoj dala, pa to neka bude u skrovitosti, pa neka ipak ja ću to zapamtiti, pa ću ja vidjeti kako će se ona prema meni ponašati, ja neću govoriti drugima, ja ću biti poslušna prema Isusu, ali ja to znam iznutra. Ni to nemoj. Kad udjeliš, smatraj da je to pravednost koja se od tebe očekuje, točka. I ideš dalje. To je jako teško. To nije jednostavno. Ali ako pratite što Isus s tim misli, vi ćete primijetiti da on kaže nešto vrlo važno. Ti naprotiv kad daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti. Kad to uspiješ? I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Na sva tri mjesta, kad Isus daje upute kako činiti ovu praksu, uvijek završava Otac koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Ako ja molim Boga, imam osjećaj da mi Bog ne uzvraća. Je li to zbog toga što sam ja već dobio plaću, pa druge plaće ne dolazi? Kad se događa da mi Gospodin Otac nebeski, nevidljivi Bog uzvraća? Onda kad činim pravednost i ne brujim o tome i to bude u skrovitosti, onda se u mojem odnosu s Bogom otvori prostor skrovitosti u kojem sam u odnosu s njime. To vrijedi i za drugu praksu. A ta je praksa molitva. Mi ćemo reći, pa mi ne naličimo licemjerima koji su bili u sinagogama ili koji su izlazili vani pokazivati se da mole. Ja nisam siguran da je to baš tako. Ja poznam dosta vjernika koji će tako lako kazati da ja molim za tebe ili u mojim svim molitvama, pa će staviti na Facebook molimo za njega i molimo za nju. Pa ćemo vidjeti da mi jedva čekamo da se zna da mi molimo za ovoga ili za onoga. Isus kaže to je moguće, ali primili ste plaću. Ti naprotiv kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom Ocu koji je u skrovitosti. To je vrlo precizna uputa kako treba moliti. Skriti se od ljudi, da mogu biti potpuno otvoren prema Ocu nebeskom. Zašto je to važno? Pa zato što kad smo mi u javnosti, kad smo jedni pred drugima, onda vodimo računa o tom što će drugi čuti u mojoj molitvi, pa onda ima ljudi koji su u molitvenim zajednicama, u molitvi s drugima, pa onda molitvu koriste da se hvale, da izbiju na površinu, da budu značajni, da se vidi kako oni mole.
Ako hoćeš moliti iskreno, zaključaj se da te nitko ne vidi i moli da te nitko ne čuje. Tek tada se može stvoriti prostor između Boga i mene, prostor skrovitosti u kojem će izići vani sve što je u mojem srcu. A to što je u mojem srcu nije uvijek najbolje i nije uvijek ugodno. Molitva je mjesto da najneugodnije stvari, najgore svoje zlo iznesem na svjetlo Božje milosrđa i tražim oproštenje. Zato nije pravo mjesto pred drugima. Ali ja imam potrebu da moje srce bude potpuno osvijetljeno i onda Isus kaže, to možeš napraviti kad si skriven, kad nema nikog drugog, kad si sam sa svojim nebeskim Ocem. Tad će ti uzvratiti. Tek onda kad ti svoje srce izneseš onako kakvo jest, sa svim svojim manama i gadostima i sa svim što je unutra, uzvratit će ti nebeski Otac. Ali ako mi svoju molitvu koristimo samo zato da prikažemo sebe, da smo mi oni koji mole, imamo dobar odnos s Bogom, ali su drugi koji su loši pa mi za njih molimo, dobio si plaću, nećeš dobiti ništa, nema uzvraćanja nebeskog Oca, iće u prazno. To je vrlo precizna uputa. I treća uputa je, kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri. Inače je smrknutost lica nešto što pokazuje da nije u redu u nekom našem odnosu, da nismo dobro posložili život, da nam nije dobar odnos s Bogom ili sa drugima ili sa samim sobom. Smrknuto lice nije lice jednog vjernika. Jedan vjernik vjeruje radosnoj vijesti, da vjeruje radosnom evanđelju, da vjeruje Bogu koji stvara u njemu radost. I onda Isus poučava kako je potrebno raditi na sebi. Najvažnija stvar za rad na sebi je post. Mi postimo, to znači oduzimamo nešto sebi što bismo inače imali. Isus kaže, to je pravedno. Pravedno je da ti ne budeš centar svijeta i da ne uzimaš sebi sve ono što smatraš da ti pripada i ono što ti čini život dobrim. Pravedno je da nešto od toga sebi uskratiš. Zašto je to pravedno? Zašto se pravednost prema nama sastoji u tome da sebe srežemo, da damo sebi manje nego li što bi možda htjeli ili manje nego drugima? Zato što ako hoćemo urediti svoj život, moramo raditi na sebi. A svatko od nas nema manjka, nego ima viška o tom što misli o sebi, o tom što uzima u sebe, o tom gdje stavlja sebe, na koje mjesto sebe stavlja. Mi imamo tendenciju u pravilu svi biti u središtu svijeta i mislite da nama pripada više časti, više hrane, bolji komad, da nam pripada više pozornosti ljudske nego li što drugima to ide. Isus kaže, obratno stoje stvari. Ako hoćete imati dobar život, morate postiti. Post je naravno jedna vrlo važna praksa i nju ne pozna nitko tko nije postio. Ima puno ljudi koji govore o postu, koji mogu otprilike znati što je post, ali post se poznaje samo jedino ako postim. To znači ako jedan dan, 2 dana u tjednu postimo kruhu i vodi ili jedem manje ili jedem vrlo skromnu hranu ili nađem načina koji je moguće povezati sa svojim zdravstvenim stanjem. Ali post je izrazito važna praksa koja je, mi to možemo vidjeti, iz religioznog svijeta preselila u sekularni svijet. Sve manje je vjernika koji poste, a sve više je ljudi koji nemaju nikakav odnos s Bogom, koji otkrivaju da je post dobar za njihov život. To je vrlo zanimljiv fenomen u zapadnom svijetu, u Europi, u Americi, dakle u ovom zapadnom svijetu, da je sve više ljudi koji ne vjeruju u Boga, a otkrivaju post kao potrebu za njihovo fizičko zdravlje, za kontrolu svojih emocija, za rad na sebi, a sve manje vjernika koji uopće poznaju post i koji uopće imaju neki odnos sa postom. Većina to ne prepoznaje, većina ima neki odnosa između nemrsa i mrsa, ali
post je vrlo ozbiljna praksa u kojoj je moguće 1 dan, 3 dana, 7 dana, 20 dana biti bez hrane. Vrlo ozbiljna praksa rada na sebi koju su u sekularnom svijetu otkrili i kao dobar način da se neke zdravstvene poteškoće dovedu u red, ali i jedan od načina kako imati u ovom našem svijetu dobar odnos prema hrani i piću. Jer mi smo vjerojatno jedina generacija na kugli zemaljskoj koja manje umire od gladi, a puno više od poteškoća, od pretilosti, od previše neumjerenog uzimanja hrane. Dakle, po svojoj prilici i među nama ovdje ima puno više ljudi koji će imati zdravstvene poteškoće zbog toga što imaju neumjerenost u hrani i piću, nego zbog toga što nemaju što jesti. Dakle, mi smo došli u tu fazu. A mi znamo da je post nastao u vremenu i u prostoru i s ljudima koji su imali velike poteškoće pribaviti sebi svakodnevnu hranu. Osim toga, post je u kršćanstvu, Isus nas je to isto također učio, jedna vrlo važna praksa koja se ne tiče naravno samo tijela i hrane, koja ima duboki, važni značaj za naš duh i za našu duhovnost. Ako pogledate ove 3 prakse, kako one izgledaju, vidjet ćete da prva, to je sućut prema ljudima, dakle milostinja i milosrđe prema drugim ljudima je naša pozornost na druge ljude. Od mene se traži da imam dobru pozornost na potrebe drugih ljudi. Molitva je moja pozornost koja je usmjerena na moju nutrinu. Jer ja u nutrini se susrećem sa Bogom, a u nutrini idem u dubinu, jer u mojoj dubini ću se susreti s Bogom i tu sam također upućen u visinu, u uzvišenost, jer je Bog onaj koji je uzvišen, koji je iznad svih. A kad je riječ o postu, onda je moje usmjerenje i na vani, na moje tijelo, na izvanjsko i na nutrinu, na moj duh. Praksa posta je važila i u židovstvu i u kršćanstvu kao praksa koju čovjek čini ne samo zato da bi imao kontrolu nad svojim strastima, nad svojim tijelom, nego zato da bi ušao u dublji, u ozbiljniji i u jasniji odnos sa Bogom i sa smislom svoga života. Što se dogodi kad mi postimo na ozbiljan način? To je vrlo, da to kažem, složena praksa i nju nije lako sažeti u nekoliko minuta koliko nam je ovdje dopušteno ostati prisutni, ali vrlo kratko, ako se ikad upustite u ozbiljnu praksu posta, to bude trajalo 3 dana ili 5 dana ili 7 dana, vi ćete primijetiti promjene na sebe i na pogledu prema drugima, na pogledu prema životu, na odnosu s Bogom. Jedna od stvari zbog koje se mi bojimo ući u praksu posta je da nam je u glavi joj pao, kako ću izdržati glad. Tko god misli da ne može izdržati glad, nikad nije postio. On nema pojma što znači post. Problem gladi traje dan, 2 i nakon toga glad prestane. Jer naše tijelo ima vrlo dobro je postavljeno, vrlo dobro zna kad ne dobiva hranu, dokine osjećaj gladi. I na taj način ne postoji osjećaj gladi, nego se dogodi neka vrsta lakoće, dogodi se to da ne trebam puno spavati, dogodi se da imam više vremena, dogodi se da moje vrijeme po danu postane veliko jer nema objeda iza kojega više nisam u stanju biti bistar, nego imam puno više vremena i nakon kraćeg vremena počnemo osjećati što se događa u mojemu duhu. Zato vam je vrlo dobra slika ono što se dogodilo kad je Isus postio. Kad je on postio 40 dana u pustinji, koga je susreo u pustinji? Susreo je napasnika. Post je vrijeme kad će se vaše napasti probuditi. Post je vrijeme kad će sve ono što mi smeta u životu postati vrlo oštro, prisutno i na taj način ću otkriti s čime se ja borim. Na taj način ću otkriti koje poteškoće, koje napasti leže u mojemu životu. Ali to je jedina šansa da ih otkrijem pa da se mogu izboriti s njima. I s te strane post
ima izrazito važnu ulogu u našem duhovnom životu. Se sjećate da Isus, kad je bilo riječi o opsjednućima koja su bila teška, na jednom mjestu rekao, takvi se izgone molitvom i postom. Drugim riječima, ako ja hoću izići na kraj sa velikim, krupnim poteškoćama u mojem životu, ja trebam postiti. Da budemo možda praktični. Ako imaš nekoga u obitelji s kim si posvađen ili posvađena ili ne razgovarate godinu, 2 godine i učiniš sve što je u tvojoj moći i hoćeš napraviti sve najbolje i ne ide, možda je to vrijeme posta. Možda je vrijeme da počneš postiti. Tamo gdje više ne možemo ništa, gdje nam se čini da nam je sve oduzeto, možda je vrijeme da počnemo postiti. Jer Isus je rekao, na toj granici kad vi ne možete svojom moću istjerati nikakvu zlu silu koja vas spriječa da imate život, to je vrijeme za post. Zašto post? Zato što ima manje mene. Kad ja postim, ima manje moje snage, manje sam ja u središtu, vidim svoje granice, vidim svoje slabosti, ali to je najbolji način da bude više Boga. To je najbolji način da Bog dođe u središte. Možda je vrijeme da iskusimo izravno što znači ova praksa posta. Nama su ove 3 vrlo elementarne prakse dane na početku Korizme kao podsjetnik da ako hoćemo dobro urediti svoj život, da je jako važno imati srce i oči za patnje drugih ljudi, imati sućuti, biti milostiv i milosrdan prema drugim ljudima, da je jako važno uspostaviti dobar molitveni odnos sa svojim nebeskim Ocem u skrivenom prostoru, u vremenu koje je posvećeno samo Bogu, u vremenu u kojem neću ništa drugo raditi nego samo imati odnos s njime i to na tačan način da to bude vrlo otvoreno i iskreno. I da je 3. praksa rad na sebi koja uključuje tu prvu veliku tešku praksu posta. Kad mi pokušamo osluhnuti zašto Isus govori da se moramo odreći plaće koju nam daju drugi ljudi, on zapravo dira nešto izrazito važno što mi gotovo rijetko vidimo. Nama je to jako teško vidjeti zato što nam je blizu. A to je da mi svi živimo najviše od toga kako nas drugi ljudi vide. Da mi svi živimo od pozornosti drugih ljudi. Da smo izmučeni ako nemamo te pozornosti. Pozornost drugih ljudi na ono što mi jesmo, na ono što radimo, na ono što nam je značajno. Mi smo, kad imamo nekoga tko je pozoran na nas, na neki način privilegirani, živimo od toga jer nam to daje duboko zadovoljstvo da smo priznati, da smo viđeni, da netko vodi računa o nama, da nas cijeni, da smo u njegovim očima dobrodošli i tako dalje. I mi od toga svakodnevno živimo. To je jedan način kako možemo hraniti svoju dušu, ali tu je uključeno i to da mi isto tako i druge ljude vidimo, da smo pozorni na njih, da možemo dati im do znanja da su nam važni, da su nam značajni i tako dalje. Ta velika satisfakcija koja dolazi od pozornosti drugih ljudi može nas učiniti nijemima, neosjetljivima na to tko je Bog u našem životu. I mi promatramo u zapadnom svijetu što je manje Boga, to je veća potreba ljudi za pozornošću drugog čovjeka. Što ima manje odnosa s Bogom, to traži veću pozornost ljudi. I mi živimo u svijetu u kojoj je ta pozornost, da to kažem, posvuda prisutna. Od nas traže našu pozornost svi mediji, sve novine, svi političari, svi ljudi traže da im damo pozornost. Tako funkcioniraju sve reklame. Otvorite svoju televiziju ili otvorite svoj mobitel i skakat će vam reklame koje nam kradu pozornost, koje hoće našu pozornost i našu svijest za ovo ili za ono. To je toliko dragocjeno da će nam kogod može ukrasti pozornost. Ukoliko
ne otkrijem način kako se zaštititi od te krađe pozornosti. Pogledajte kako nam kradu pozornost. Ne možete više pročitati knjigu u miru, niste u stanju moliti u miru, sa svakih strana iskaču vam poruke, reklame, traže od vas ovo ili ono. Ali ako mi otkrijemo da je pozornost u našim rukama, da mi možemo otići u skrovitost svoje sobe, da mi možemo odrediti na što ćemo mi biti pozorni, da mi možemo zabraniti drugima da nam kradu pozornost, mi ćemo otkriti sasvim drugčiji život. Otkrit ćemo jednu čudesnu mogućnost odnosa sa nebeskim, nevidljivim Ocem koji je pozoran na svaki naš gest. Mi živimo u svijetu koji krade pozornost. I to što god može i što god može više. Ali mi danas možemo iz ovog kratkog teksta naučiti da to tako ne mora biti. Naučiti da smo mi gospodari, hoćemo li gledati u druge i njihove potrebe ili ćemo se baviti samo sobom. Hoćemo li moliti kako nam se čini da ćemo dobiti pozornost drugih ljudi ili ćemo pronaći skriveno mjesto i odvojeno vrijeme za odnos s nebeskim Ocem. Hoćemo li se truditi i raditi na sebi, posteći tako da nas bude manje, da bude više Boga, ili ćemo se igrati nekakvim religioznim praksama koje su neobavezne i u kojima će najvažnije biti sačuvati svoje zdravlje i da slučajno ne bismo bili sat vremena gladni. U nama ovisi. Isus ima duboko povjerenje da smo mi u stanju ozbiljno urediti svoj život. Da možemo imati dobar odnos s drugim ljudima. On vjeruje da možemo imati njegove oči pune sućuti. On vjeruje da možemo izgraditi dobar odnos sa nebeskim Ocem, da možemo imati odnos sa njim koji je uzvišen i on vjeruje da možemo raditi na sebi, trudeći se postom i pokorom postati bolji ljudi. O nama ovisi hoćemo li povjerovati u isto, hoćemo li mu dati za pravo, hoćemo li napraviti korak i praktično to isprobati. Evo dao Bog da nam se u duši otvori hrabrost za ovaj vrlo konkretni, praktični način oblikovanja života iz poslušnosti prema Isusovoj riječi. Amen.